Prije nekoliko mjeseci grad Bjelovar pokrenuo je projekt Bjelovarskog doručka, putem kojeg na stolove osnovnoškolaca i vrtićaraca stiže 6 lokalno uzgojenih namirnica. Postojala je želja u taj projekt uvrstiti i domaće svježe meso, no poražavajući podaci zaustavili su proširenje projekta. Mi nemamo domaćih svinja, dakle nemamo svinja koja je praktički ovdje uzgojena, koja je ovdje prerađena i koja je poslužena upravo od ovdje na stolovima upravo naših građana. Nažalost, došli smo do šokantne činjenice da je svinjogojska proizvodnja ne samo na području naše županije, našeg grada u potpunosti uništena u smislu domaće proizvodnje. Mi smo praktički postali tovljači svega onoga što se uvozi i postali smo pretršci vlastite praktički proizvodnje, ono što proizvedemo, praktički mi samo pretovimo i dalje preusmjeravamo. Krenulo se stoga u projekt unapređenje svinjogojske proizvodnje na području grada Bjelovara, koji će se provoditi u suradnji s Agronomskim fakultetom Sveučilišta u Zagrebu. Analizom podataka došli smo do činjenice da je na području, na bjelovarskom području pad svinja unazad 10 godina do 5 puta. Sad ponukani tom činjenicom, a isto tako činjenicom da na ovom području, osim duge tradicije, imamo izvrsne uzgajivače koji se bave izvrsnim poslom, znači proizvode izvrstan genetski materijal. S te strane želimo iskoristiti tu prednost i nakon preliminarne analize koju ćemo napraviti kao prvi korak u projektu, krenuti sa sljedećim aktivnostima, to je poduzimanje koraka ka povećanju broja svinja, znači povećanju populacije. I osim toga napravit ćemo i dodatne analize proizvodnih pokazatelja na OPG-ima da vidimo što uzgajivači mogu učiniti da bi njihova proizvodnja bila još efikasnija, bolja, da bi dobili malo na konkurentnosti i na kraju da vidimo koji je to finalni cilj, odnosno koji bi mogao biti finalni proizvod. I ne možemo konkurirati u svinjskim polovicama nikakvoj Danskoj, Njemačkoj ili nekoj drugoj zemlji koja je izvoznica, odnosno nije izvoznica nego prodaje unutar Europske unije. Naš problem je ne možemo osigurati dovoljnu količinu ni kvalitetu domaćeg proizvoda. A znamo da postoji tržište koje je spremno platiti dodatno za tako nešto. Mi moramo prodavati proizvode koji imaju svoje, da tako kažemo, ime i prezime, koji su brendirani. Hrvatska je zemlja sa 4,5 milijuna stanovnika, a ima 9 ili 10 milijuna turista. Njima treba prodavati nešto što ima dodatnu vrijednost. Drago mi je da je Bjelovar, ovo nije prvi projekt, sigurno nije ni zadnji, kojeg imamo sa gradom Bjelovarom, da je grad prepoznao svoje mogućnosti. Mi znamo da je ovaj bazen jako zahvalan za razvoj stočarstva. Svinjogojstvo je posebno zahvalno što se može brzo obnoviti. Mi ćemo odraditi sa svoje strane tehnološke i znanstvene jednu priču. Grad će sigurno pomoći svoje udruge proizvođače i proizvođače. Moramo objasniti proizvođačima zašto je važno po nekim uzusima, po nekim pravilima, po nekoj proceduri uzgajati svinje, imati proizvod i plasirati ga na tržište sa nekom markom grada Bjelovara. Što mu to se donosi? Znači, nema improvizacija, mora se dobro sve posložiti, mora se dobro sve pripremiti i konačni kupac će imati točno porijeklo, dakle, ovog proizvoda i način kako je nešto rađeno pravilno. Zadovoljni su provođenjem ovog projekta i lokalni proizvođači, koji kao najveći problem ističu velik pad broja rasplodnih krmača. Proizvodnja svinja, odnosno rasplodnog materijala u našoj županiji, odnosno gradu Bjelovaru, je tradicionalna od kako sam ja star, znadem za rasplodne svinje, a to dosta dugo pamtim. U zadnje vrijeme, zadnjih nekoliko godina, što su rekli profesori, došlo je do velikog pada svinja, odnosno krmača. Možda nije toliko pad tovljenika, jer je došlo do velikog strašnog uvoza. Međutim, rasplodne svinje, rasplodne krmače, odnosno one krmače koje su visoko kvalitetnog genetskog porijekla, su jednostavno zanemarene, jednostavno bačene u nekakvi drugi plan. Ostalo nas je, pa mogu reći, pa na prste dve ruke možemo nabrojati koliko nas je ostalo koji se ozbiljno bavimo rasplodom i koji do toga još uvijek nešto držimo i cijenimo. U projekt su trenutno uključena 4 obiteljska poljoprivredna gospodarstva na kojima će se vršiti istraživanje, a treba reći kako će se na osnovi ukupnog broja OPG-a koji se namjeravaju baviti svinjogojstvom izrađivati potpore grada Bjelovara u svinjogojstvu za iduću godinu.